Hajdemo, draga, hajdemo danas. Neka danas bude naš dan. Tko zna kada ćemo opet imati ovakvu priliku. Pa dobro, neka bude danas. Pristane tužna gospa, ali više joj nije taj naziv pristajao. Nije više bila ni najmanje tužna, naprotiv, izgleda da se ona još jače radovala. No mi ćemo je i dalje zvati tako da je ne zamijenimo sa bujnom Madonom, koja je, kako vidimo, prva počela i sa našom zlatnom malom Madonom, kojoj se sve to ljuto osvetilo. Ona je sve do tog časa stajala iza drvene ispovjedaonice i slušala čudni razgovor. Nije se usuđivala ni disati, a kamoli da se makne. Činilo joj se dapače da svi zidovi ječe, tako joj žestoko kucalo srce, pa ga pritiskala rukom i govorila u sebi: mir, mir. Ali ono svejedno kucalo glasno i uzbuđeno dok je provjerivala kroz drvenu rešetku i pritiskala uho uz hladno drvo, samo da joj ne bi ni jedna riječ umakla. Ona je bila najmlađa među svim onim dostojanstvenim likovima koji su ozbiljno vršili svoje dužnosti, nepomični, s pogledima upravljenim u naslikano nebo ili pak u šarenu gomilu ljudi koji su od vremena do vremena punili svečanu prazninu crkve. Nju su tek nedavno postavili na ono mjesto, među ružama i svijećama, u pečenastu udubinu koja je sada bila prazna i tamna. Kako je lijepo bilo stajati tamo, sklopljenih ruku, gledati uvijek u naslikane zvijezde na svodovlju crkve i slušati molitve i tuželjke onih koji su dolje klečali. Nikada nije vidjela tko šapće, ali je pogađala. Ovo bi morala biti bolesna starica, a ovo opet licemjerna mlinarica. Nikada nije iskrena, niti pred samom sobom. Ovo je pak ona djevojčica koju vrlo volim. A što bi pak htio ovaj starac?